Zdravstvite, ja, Dalibor Stevanović, bivši igrok Rosijske premijer lige. 26. aprilja priglašaju vseh boljeljšikov Kostromu na final tretjega čempionata LFL po mini futbolu, gde je vstrečica komandi Gazprom i KGU. Prihodite ili smatrite prija moj efir meča i vi polučite udovoljstvo od igri lučih komand u zaključiteljnom mače sezona. Kostromskom futbolu Želim prosvetanja, nadaljati radovati in prijetno udiivljati ekipi in bolečikov odlične organizaciji turnirja. Pozdravljam vas!